5 plus klub. Učitelji odgajaju generacije. Mi se brinemo za učitelje i nastavnike. Stalo nam je do vas, do vašeg mišljenja, ideja i kritika. Želimo vam olakšati posao i pomoći kako biste imali više vremena za učenike. Želimo čuti što mislite i biti tu za vas. U 5 plus klubu bez iznimke dajemo vam podršku cijele godine. Podršku stvarnih ljudi kojima je stalo. Naša najveća snaga je naš tim koji predano radi svakog dana kako bi vam pružio najbolju podršku. Sustavna i stalna podrška urednika, autora, suradnika i stručnih predstavnika koji su vam na raspolaganju svakog dana bez iznimke. Oni odgovaraju na vaša pitanja i nemoguće čine mogućim. Školska knjiga je uvijek uz učitelje. Tu smo za vas od početka u nastavi na daljinu i svakog dana u nastavi u učionici. Pomažemo vam u pripremi i izvođenju nastave sa detaljno razrađenim organiziranim pripremama. Za vas smo kreirali 5 plus karticu s pogodnostima u našim knjižarama i u drugim trgovinama naših partnera. Besplatno sudjelovanje na mnogobrojnim konferencijama, edukativnim radionicama, predavanjima i stručnim usavršavanjima. Dodatni inovativni obrazovni materijali koje su kreirali naši stručnjaci i posebni didaktički paketi pomno kreirani prema vašim potrebama. I nova inovativna aplikacija Asistent koja vam pomaže u pripremi nastave i dokumentacije i štedi vrijeme kako biste se vi mogli posvetiti učenicima. Odaberite udžbenike školske knjige i postanite član našeg posebnog 5 plus kluba. Pridružite se našoj obitelji, uvijek uz učitelje, bez iznimke. Školska knjiga, podrška koju znate ime.